Dobar vam večer. Nakon kratke ljetne stanke ponovno smo s vama u Muzejskom trgu. U susret manifestaciji Mantinjada Pularongi večeras govorimo o tradicijskoj glazbi. Koliko su naši sugrađani upoznati sa tradicijskom glazbom Kvarnera i otoka, pokušali smo doznati na Riječkom korzu. Koliko vam je poznata tradicijska glazba Primorja, Kvarnera, naših otoka? Pa dosta poznata, iako dolazim iz Zadra, već sam u Rijeci 6 godina i definitivno podržavam i ljubitelj sam inače takve glazbe. Gdje imate priliku čuti tu glazbu? Od radija do ovakvih okupljanja, recimo na Krku, na festivalima, Cres, Lošinj, znači kvarnerska glazba je specifična. Pa slabo baš, evo, da budem iskren. Pa dosta mi je poznata, samo se sve manje čuje i nema organizacije za, kako bih to rekla. Nije promovirana dovoljno? Da. Evo, koji bi to instrumenti bili tipični za našu tradicijsku glazbu? Pa sopele, harmonika, ne? Ne znam još koji. To ne, one male, kako se one kažu. Sopele ili sopile, kako koje kraju se kaže. Možda harmonika, trijestina i tako ne, nekako pjevanje. Imate li uopće priliku čuti takvu glazbu? Rijetko. Danas rijetko, eventualno možda kad je mik pa se nešto išao je. Tako da to je to. Žao mi je, evo recimo kad smo već kod mika, da se to ne poprati bolje od HRT-a. Možemo sve vidjeti od klapa do đakovačkih vezova i ne znam čega sve ne, osim tu od tradicijske glazbe i plesa našeg kraja. Pa eto, znači, nije ni čudo da naši sugrađani nisu upoznati sa našom tradicijskom glazbom. Slabo. Znate li uopće išta? Biste li znali možda prepoznati tu glazbu kad biste ju čuli? Pa vjerovatno bi znala nešto prepoznati. Koji bi to bili možda specifični instrumenti? Uf. Teško pitanje. A Istra, u Istri ima tih nekih tamo sopila i toga, a ovo drugo, ne znam, vjerovatno i harmonika, ali stvarno ne znam. Jeste li čuli možda za sopile? Za sopile? Je to ansambl neki, je li? Evo, to je jedan instrument na kojem se izvodi... Dakle, nisam, ne. Iskreno da ne idem ja sada, ali ne, nisam. Volim tradicijsku glazbu. Poštujem tradiciju i cijenim, mislim da se isto treba njegovati. Čujete li često takvu glazbu i gdje imate prilike čuti? Ne, obično baš na organiziranim takvim skupovima nekakvih kulturno-umjetničkih društava ili u nekakvim tipiziranim emisijama. Nije baš više toliko mainstream i običajeno, ali dobro je to njegovati. Koji su to instrumenti naše tradicijske glazbe? Šurlice, sopile, šta bi još bilo, mih, tako. Evo ga. A i glas. Glas je bio značajan instrument svoje vremena. Jel? O tradicijskoj glazbi večeras razgovaram sa Goranom Prša, voditeljem škole Sopila pri ustanovi Ivan Matetić Ronjgov iz Viškova. A s nama je i Anita Gergurić, viša savjetnica za glazbenu kulturu i glazbenu umjetnost u Agenciji za odgoj i obrazovanje. Dobar večer. Dobar večer. Molila bi možda na početku da se nadovežete na ovu anketu, ovaj uzorak od možda nekih 10 ljudi. Je li to u stvari realna slika? Evo, gospođo Anita, možda vi? Dosta realna. Mislim da je čak pozitivan rezultat, da su se ljudi dosta pozitivno izrazili vezano za informacije koje imaju o tradicijskoj glazbi, obzirom da glazba uz jezik spada u jedan od najsugestivnijih izraza jednog naroda, pa tako i tradicijska glazba, možemo reći, ovoga našega područja. Kako bismo mogli možda najkraće definirati tu tradicijsku glazbu? Koje su njene karakteristike i njezine specifičnosti? Znači, kada govorimo o Kvarneru i Istri. Pa, zavisno o različitim utjecajima koji smo imali na ovim područjima našim, naglasak je na istarskoj ljestvici, dvoglasju tjesnih intervala. Dakle, to je neka
uža, rekla bi, autentičnija specifičnost ovoga područja. Vidimo da su dosta spominjali ljudi harmoniku, trijestinu, taj alpski utjecaj koji je isto prisutan na ovom našem području. Čak su pokazali dobro poznavanje različitih vrsta instrumenata poput sopela, spominjali njihovo različito nazivlje, roženice i tako dalje, mih, dvojnice, šurlice. Gospodine Prša, ja vjerujem da postoji još niz instrumenata koje svrstavamo u tu kategoriju tradicije. Pa postoji, ali ovo što su sad i rekli na vašem prilogu, da to su ti neki dotični instrumenti koji se najviše koriste na ovom kraju. Znači, i hvala Bogu da ima još uvijek tih udruga i entuzijasta koji održavaju te tradicije. To možemo stvarno reći da Krk je po tome, znači možda prednjači, koji imaju jako puno društava koji održavaju i imaju redovito manifestacije održavanja folklora tog tipa, znači plesa, gdje uvijek se znači i sviraju sopile ili sopeli. Dan danas i oni na vjenčanjima isto tako, znači sviraju, kao što to je nekada bila tradicija, znači to je jedna od svečanosti gdje se dan danas koriste te sopile. Tu isto znači možemo zahvaliti u stvari ustanovi Ronjgi koja je po tome stvarno uporna, zahvaljujući upravi koja održava Mantinjadu po Ronjgi, pa onda znači proljeće u Ronjgima gdje se stvarno okupljaju ti muzičari mladi, ali eventualno bi trebalo poraditi na tome što smo i počeli znači od prošle godine, da se mlade animira, da se mlade znači potakne da se bave s tom prekrasnom glazbom, što je danas ovo moderno doba malo teže. Vjerujem da bi mladima bilo puno lakše kada bi se češće susretali sa takvom glazbom. Možemo li mi uopće čuti na televiziju i doista na radiju tu tradicijsku glazbu? Pa ono koliko moje slobodno vrijeme dopusti, ja je baš i ne čujem. Što smo i čuli iz priloga, znači stvarno je malo zastupljena na televizijama takva glazba. Doduše ima danas novih modernih obrada jazz verzija, pa čak su radili nešto sa tradicijskom glazbom, što je jako dobro prihvaćeno. Ali mislim da ova ta osnovna tradicijska folklor je tako da se malo zastupa i da onda ljudi nemaju možda prilike. Opet što sam spomenuo prije, po ljeti je dosta angažirano su društvo je na Krku, tako da turisti su način s njima upoznati. Sad tokom godine, kažem, možda bi trebalo raditi više, možda više radionice i po školama napraviti, pa da probamo tu djecu, mladi kad djeca zainteresirati, onda to krene. Mada mislim da je opet druga stvar tradicija, odnosno krene iz obitelji. Kad inače roditelji, nona, su u tome, onda oni nekako i privuku te mlade unuke ili svoje djecu i tako se to ide iz koljena na koljeno. Kako tu kod nas nije ta tradicija toliko zaživjela, onda je to malo teže obnoviti, ali nadamo se da će biti bolje. Ja bih se opet vratila na medije. Gospođo Gergorić, koliko je bitan u stvari utjecaj medija, odnosno tko u stvari oblikuje naš glazbeni ukus? Pa čujte, većim dijelom što se glazbenog dijela tiče, mediji imaju jako veliki utjecaj obzirom da u vertikali odgoja i obrazovanja nastava glazbe je zastupljena samo sa jednim satom. I ukoliko dijete ne polazi neku od izvannastavnih aktivnosti, bilo da je to najčešće pjevački zbor gdje se također može obrađivati tradicijska glazba ili različiti tamburaški orkestri, s obzirom da pokrivam cijelu Hrvatsku, pa moram reći napraviti neku povezdicu. U Dalmaciji su to dječje klape, mahom zastupljene, iako ih imamo i na ovom našem terenu. Dakle, prostor je vrlo mali. U samom, dakle, odgoju i obrazovanju je prostor vrlo minoran i mi tu zapravo ne možemo jako puno. Mediji su ti koji bi mogli malo više, obzirom da današnja djeca su zapravo potpuno usmjerena na medije i ono što i mediji plasiraju, oni to i slušaju. U glazbenoj nastavi, s obzirom da je glazba i skladateljima mnogim umjetničke glazbe bila inspiracija kao motiv, tako da recimo možda krenuti, približiti motiv kroz umjetničku glazbu, pa se vratiti ovo što kaže kolega Prša kroz različite radionice, tradicijskih glazbala, tradicijskih plesova, dakle nešto im ponuditi da približiti im tu glazbu na jedan suvremen način koji je njima blizak. Jer budimo realni, ako im samo pokažete sopele i kako se na njima svira, je da to baš nije niti tako jednostavno i da je to jedan specifičan zvuk, pa nije to baš nešto što će ih privući na prvu, jel tako? Jer to nije nešto što je odraz njihovog vremena. Mi ćemo sada pogledati jednu osobnu priču. Evo, već smo mogli čuti da se tradicijska glazba, kanat i sopnja, posebno njeguju na otoku Krku. Mi smo bili u Krasu, posjetili smo Marijana Orlića, čovjeka koji je sopac i ujedno samouki graditelj sopila.
prvi susret sa sopilama je bil pred možda i 50-ak let. Moj otac je nekad sopal sopile, nešto malo je sopal sopile, tako da ja sam uvijek to imel u uhu i to mi je bilo drago čut te sopile i taj zvuk njihov i tako. Onda sam počel u školu hodit, pa folklor, pa sam tancal za razne folklorne, za folklornu grupu u Puntu, ja sam inače iz Punta. I iza toga pa škola, onda sam počel se zanimat za sosopile, pa sam bil hotelskan kod pokojnog Iva Radića, to je naš vrstan sopac i graditelj, pokojni, da me uči sosopile. Jedno leto dan smo svaki dan najmanje uru vježbali sopli. E, onda sam počel pitat pokojnog Iva, neka mi pokaže kako se deli sopile. Pa najprije, na početku, nije baš jako odmah hajal, ali kasnije je rekao da će im pokazat, baš kad mu je žena, pokojna žena bila umrla, mi je rekao da će im pokazat. Nažalost, on je 10 dana iza svoje žene umrl i ono će mislim pokazati je zel sobu. I onda sam ja pomalo došao u kontakt sa njegovim kćerima, sam iznajmil njegov alat i kupio sam nešto drva, javora i počeo sam pomalo se mučit. I prve sopile sam udjela 2000. leta. I od onda pomalo posal naprijed, normalno uz svoje delo, jer ja sam zaposlen, koliko stigne napravim, to su i reparacije, piski delan i suveniri i tako. Posal je jako zahtjevan. Treba kod njega puno delat, meni treba preko 30 tur da napravim par sopil. Mora se jako pazit, sve čaj na sopilami je konusno. Sve rupe su konusne. Znači, tu je šira rupa, tu je uža rupa. Sve je konusno. Da ni konusno ne bi bil zvuk dobar. Zanimljivo da ljudi najprije kada čuju sopile, najprije otvore oči jer nisu navikli na takav zvuk. To je malo je neobičan. A kasnije se sviđa, kasnije plješi, kasnije se... To je na raznim festivalima kad dođemo... Evo sad idem Cipar, kad dođemo, bili smo u Južnoj Koreji, pardon, u Brazilu, u Meksiku, u Peru. Kada ljudi čuju, najprije se malo frapiraju, a kasnije to, kad ne uđe uho, onda u stvari vide da to je ipak nešto vrijedi. Nekad je to bilo puno bogatije. Nažalost, mlađi naraštaj sve manje mari za sopilan, za tim izričajen starinskim. To je, kao prvo, to je malo i teško je izvoditi jer je kromatika. Nije kao klavir ili kao harmonika diatonika. Ne pjeva se u tercama kao u klapskom pjevanju, recimo, nego se pjeva u maloj terci. Znači, raspon je pola tona, jedan ton i maksimalno. Tako da je puno teže to izvoditi i mora biti savršen sluh za to izvoditi. Prije su ljudi nisu imali harmonike i tamburice, ovoga nije bilo, nego su samo pomi i onda su bili vični tomu melosu. Danas mladi nisu toliko. I zato je to teško i normalno da se gubi na... Mi imamo udrugu sopaca na Krku i mi delamo koliko god moramo da sačuvamo taj izičaj, te sopile, sop i kanat. Vjerbamo mladih kantate. Malo ih ima, ali još ih ima. S obzirom na to da ste vi jedini čovjek koji ručno izrađuje sopile, postoji li osoba koju ćete prenijeti vaše znanje, netko ko će jednog dana nastaviti ovaj posao? Nažalost, još ne. Još ne. Ja se nadam da će se naći neki mladi zaljubljenik u to ki će kao ja
dat sve od sebe da to, a ja ću mu sigurno pomoći da se to ne zatare, da ide to naprijed. Tradicijsku glazbu uglavnom njeguju kulturno-umjetnička društva. Kada govorimo o obrazovnom sustavu, evo spomenuli ste jedan sat tjedno glazbene kulture. Stigne li se tu barem okrznuti ta tema tradicijske glazbe? Stigne se svakako u onom prostoru koji postoji u planu i programu i moram reći da učitelji pokazuju veliki interes i da regionalno maksimalno svatko njeguje tradicijski izraz njegovog područja, a pritom upoznaje i ostale regije Republike Hrvatske zavisni gdje je ko geografski smješten. Kakva je situacija sa izvannastavnim aktivnostima? Ima li tu interesa kako učenika, tako i učitelja i imaju li oni u stvari prilike educirati se? Interes je dosta velik, moram reći, u prostoru izvannastavnih aktivnosti. Naročito učitelji već dugi niz godina pokazuju interes da se žele educirati jer ljudi koji su živjeli tradiciju na bilo koji način glazbeno, likovno, jezično, nažalost, odlaze i ukoliko od njih ne naučimo kako dalje prenositi tradiciju, tu smo nemoćni. Tako da je organizirano stručno usavršavanje tradicije ovoga kraja, konkretno za glazbeno područje otoka Krka, gdje nam je gospodin Pavačić držao nekoliko predavanja radionica, zatim u Istri, Noel Šuran, za tamburaški orkestar, profesor Varga, pokojni Ljubo Stipišić za dječje klape koje su zastupljene u Dalmaciji. Tako da zaista učitelji žele biti educirani i žele raditi na tome. A moram reći da se kreće čak od predškolske dobi. Radila sam jedno istraživanje gdje sam zapravo pitala i roditelje i odgajatelje, a je nešto slično kao što ste vi pitali naše sugrađane, gdje su oni zaista se pozitivno izrazili da je potrebno prenositi tradiciju čak već djeci predškolske dobi i da su odgajatelji isto tako željni se educirati kako bi tu tradiciju na što kvalitetniji način prenosili na generacije koje dolaze. Gospodine Prša, vi ste ujedno i profesor klarineta. Koliko je glazba danas uopće zanimljiva mladima? Je li to popularno? Je, glazba je zanimljiva definitivno mladima. Oni vole. Oni vole svirati čak i od predškolske dobi. Sam radio jedne radionice u dječjem vrtiću Valdimir Nazor u Kastvu. Tako da su djeca jako zainteresirana za glazbu. Ali kada dođu interesi konkretni za neki instrument, kod nas evo, u glazbenoj školi ima Matić Ronjigov, u principu vam djeca poznaju par instrumenata. A to je prvo gitara, eventualno violina, klavir. I eventualno od puhačkih instrumenata to je flauta. I onda je to na nama da mi pokušamo animirati da djeca upišu jedan puhački instrument. Evo ove godine imamo prvi puta upis prvog razreda trombona. A hvala Bogu imamo dosta orkestara koji su nam u ovom području, 7 orkestara ako se ne varam puhačkih. I trebaju takvi educirani muzičari, tako da je to jako teško tu djecu animirati. Definitivno, ja polazim, inače sam ponikao iz puhačkog orkestra Spinčić iz Kastva. Sasvim slučajno igrao se ispred na igralištu i došao gore, tu se nešto radi. Onda mi je rekao taj profesor, pa ti biš mogao svirati klarinet. I dan danas sam evo završio to i obožavam taj posao koji radim. To je moja jedna priča, ali jednostavno mislim da je samo stvar u tome da se te tradicije što se nastavljaju prije prenose. A danas je to nekako sve teže i teže. Jer su djeca jako su zakupljena svim svojim aktivnostima, a to su prvenstveno sport i jezici i ono što roditelje najviše interesira. Prenošenje te tradicije na mlađe generacije upravo je i osnovna zadaća ustanove Ivan Matetić Ronjgov. Značajan doprinos u tome da je već godinama organizatori su škole Sopila i 35. Mantinjade Polronjge. Jednom ulaznicom posjeti sve muzeje. Zaigra igru, osvoji nagradu i postani znalac muzealac. U okviru ustanove Ivan Matetić Ronjgov iz Viškova djeluje katedra mladih glazbenika. U tijeku su upisi novih generacija mladih glazbenika, a posebno su traženi budući sopci.
Ovim putem apeliram na ravnatelja škole Sveti Matej i na nastavnike da animiraju malo djecu, a i mi imamo u planu ići prezentirati, znači, ove sopce koje sad već sviraju, znači imamo za sad dva para sopaca, da malo prezentiraju rad i da vide kako to te sopile naše zvuče, pa ćemo s tim, pretpostavljam, privući i neke nove učenike koji će nam se priključiti u katedru mladih glazbenici. A osim sopila imamo inače i gitaru i klavir. Vrlo je važno da pokušamo što je više moguće animirati ovo područje, baš ovo područje Halubija i Kastavštine, da djeca nekoliko para nauči svirati sopile, jer potreba je, kad su nekakve manifestacije vezane uz tradiciju, da se čuje i taj zvuk našeg starog instrumenta koji je tu, nažalost, zamro. Škola sopila traje 2 godine, a nastava se pod vodstvom profesora Gorana Prše izvodi 2 puta tjedno. Osim škole sopila, natjecanje mladih sopaca, Mantinjada Pul Ronjgi, najznačajnija je manifestacija u organizaciji ustanove. Okupljamo sopce Istre, Hrvatskog primorja i otoka. Tako da Istrijani imaju svoje smotre, Bodul imaju svoje, a mi okupljamo sve. I u dvije kategorije imamo, znači, sopce do 17 i od 17 do 22 godine, pa imamo kanture od 17 i od 17 do 22. Imamo i sopce na jednom instrumentu na mihu, isto od 17 do 22 godine. Onda kasnije imamo, nakon natjecateljskog dijela, gdje dodjeljujemo vrijedne nagrade tim najboljima, najuspješnijima. Imamo revijalni dio programa gdje nam se sopu onako po starinsku, sin, otac, nonić, unuk, učitelj, učenik i tako dalje. Sljedeće 35. izdanje Mantinjade Pul Ronjgi je pred nama. Održat će se 25. rujna u okviru proslave Matejne. Muzeji zajedno. 50 kuna za cijelu obitelj, 30 kuna za pojedinca i 10 kuna za maloljetnika, studenta i umirovljenika. Cijene su ulaznice koje vam otvaraju vrata 14 muzeja i izložbi u Rijeci, Opatiji, Crikvenici, Kastvu, Viškovu, Dobrinju i Brodu na Kupi. Upoznajte muzejsko blago Primorsko-goranske županije. Evo, dakle, da bi netko bio sopac, svakako treba imati dobar sluh i treba mu dosta volje. Koji su možda to još neki preduvjeti koje osoba mora ispuniti? Pa mislim da ste sve rekli. Mislim da je sluh treba imati, naravno, ali volja je prvenstveno najbitnija. Uspijevaju oni koji su uporni. Znači, ali mi ćemo u svakom slučaju svake potaknuti, samo neka oni pokažu i malo volje da dođu, da se jave. Znači, evo, ovo je put i hvale vrijedna emisija da se ovako ovim načinom možemo pozvati mlade učenike. Znači, to su recimo 4., 5. razredi pa stariji. Neka se slobodno jave oni koji su zainteresirani u ustanovu Ronjgi. I mi ćemo se onda njima obratiti kad budemo skupili dovoljan broj učenika i napraviti jednu audiciju. Malo ćemo ih poslušati kako vladaju njihove glazbene sposobnosti i nakon toga dogovoriti učenje. Moramo reći i spomenuti da način na zahvalu općine Viškovo i Primorsko-goranske županije nisu ništa dužni plaćati. Znači, sve je osigurano, osigurani su instrumenti. Samo je bitno ono što ste vi rekli na početku, dobra volja. Evo, polaznici, ovi raniji, koliko na po završetku te škole, koliko oni ostaju uporni, odnosno koliko ostaju u tom svijetu glazbe? Pa to sad ne mogu reći, s obzirom da smo mi već samo godinu dana tu i učenici, znači, su u stvari ovi koji jesu polaznici, su inače i učenici glazbene škole Ronjgov, pa je njovo kao jedan dodatni instrument, tako da oni inače su se opredijelili već za glazbu, pa je glazba stvarno njihov život. Tako da ne mogu reći za one koji su to uzeli kao hobi sa strane. Tako da vrijeme ću pokazati, pa ćemo za 2-3 godine napraviti emisiju, pa ćemo onda odgovoriti na to pitanje. Mantinjada Pul Ronjgi, koliko je to u stvari značajna manifestacija? Apsolutno je značajna za sopce, sve naše koje je kolega spomenuo, i školu, ali u samu Mantinjadu ja bih se vratila malo na širi prostor, a to su osnovne škole, i ne mogu zaobići proljeće u Ronjgima gdje se, dakle, njeguje tradicija kroz jezično, glazbeno, likovno stvaralaštvo. Tako da zaista mislim da se tu ipak otvara jedan veliki prostor gdje se može čuvati tradicija, a na nama je da to prenosimo dalje. Mnogi su utjecaji koji simboliziraju ovu našu
tradiciju i nije jednostavno niti opisati, bez obzira na njen specifičan zvuk koji je zapravo jedinstven. Dali ste nam i lijep zaključak za sam kraj emisije. Zahvaljujem se na dolasku i puno sreće u daljem radu i čuvanju naše glazbene tradicije. Hvala vam lijepa. A mi se, poštovani gledatelji, ponovno družimo za dva tjedna. Do tada srdačan pozdrav.